Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. Izuzetno zadovoljstvo mi je u našem studiju nakon duže vremena pozdraviti doktora Zlatka Hasanbegovića, narodnog zastupnika u Hrvatskom državnom saboru. Doktore Hasanbegoviću, dobra večer, dobrodošli u bujicu. Dobra večer, hvala na pozivu. Lijepo je biti večeras ovdje nakon stanovite, kako ste rekli, više mjesečne stanke, no čudni su putovi gospodnji. Idemo sad odmah vidjeti naš uvodni prilog. Gospodin Hasanbegović je inače i predsjednik novooformljenog kluba zastupnika Hrvatskih suverenista i nezavisnih zastupnika Glasnovića i Hasanbegovića. To je zapravo i najveća vijest koja je došla sa jesenjim zasjedanjem Hrvatskog državnog sabora. Ono što je u cijeloj priči izuzetno dobro, to je da se radi na okupljanju domoljubnih, slobodarskih, suverenističkih snaga i da je to zapravo izgleda jedan veliki korak ka zajedničkom nastupu na predstojećim parlamentarnim izborima. A isto tako važno je i što ta grupacija misli i koga podržava za predsjedničke izbore. Večeras ćemo nešto više o tome čuti i od doktora Hasanbegovića, ali idemo prvo na uvodni prilog kolegice Mateje Jozilić, koja je prošli petak bila u novoformiranom suverenističko-slobodarskom klubu. Dobro. Nije bolje. Samo polako. Stavljena procedura. Nacionalne, suverenističke, slobodarske snage nastavljaju s političkim okupljanjem. Početak jesenskog zasjedanja Hrvatskog državnog sabora obilježila je vijest o formiranju novog parlamentarnog kluba Hrvatskih suverenista, generala Glasnovića i doktora Hasanbegovića. Nastavljam djelovati na hrvatskoj javnosti svima dobro poznatoj političkoj platformi. Zahvaljujući političkom dogovoru, tri popularna i prije svega odgovorna zastupnika, domoljubno biračko tijelo nije ostalo uskraćeno saborske govornice. Konsolidira te redove desnih stranaka i treba u Europi umrežiti se sa suverenistima, na primjer kao Mađarskoj i Poljskoj, a ne moralnim relativistima i ovim drugim redizajniranim komunistima, jer nama se održavao de facto od 2000 preuzeli bivši kadar i lijevo-desno krilo UDBA i Komunističke partije. Zajedno s doktorom Hasanbegovićem i generalom Glasnovićem, novi saborski klub čini i Hrvoje Zekanović, zastupnik Hrvatskih suverenista, političke opcije koji je na europarlamentarnim izborima predvodila velika pobjednica Ruža Tomašić. Meni je drago da se ovo suverenisti, upravo ti koji su počeli okupljati, a ponovit ću, drago mi je što su kolege prepoznali ono o čemu mi pričamo i da smo danas zajedno. Zekanović, Hasanbegović i Glasnović smatraju da je ovo tek početak i zagrijavanje za parlamentarne izbore gdje će nastupiti svi zajedno. Ja bih rekao da ovo je jedan lakmus papir za parlamentarne izbore, odnosno da mi nismo politički istomišljenici, da ne planiramo politički surađivati u budućnosti, ne bi danas bili zajedno u klubu. Izvan novog kluba ostala je tek zastupnica Bruna Esih, čime se praktički odrekla saborske govornice koju je i dosad rijetko koristila. Poraz njene političke koncepcije na europskim izborima prilično je loše djelovao na nekad popularnu zastupnicu. Stranka joj se raspala i pretvorila u satelit Vinkovačkog, Zadarskog i Splitskog HDZ-a. To je s jedne strane posljedica dobro poznatih događaja, ali to je manje važno. Esih je u Magareću klubu smještena i u Zagrebačkoj gradskoj skupštini, gdje novi klub čine tri doktora znanosti: Ana Lederer, Tomislav Jonjić i Zlatko Hasanbegović. Potreban je novi zamah, nove vizije, dakle ovo je zametak buduće predizborne suradnje koja je nužna za postizanje ključnih političkih ciljeva na izborima za Hrvatski sabor. Suverenističke, slobodarske, nacionalne snage čeka vruća politička jesen i zbog predsjedničkih izbora. 300.000 birača desnice čvrsto podržavaju doktora Miroslava Škoru, pa se i po tome vidi tko je u svom političkom djelovanju istinski nezavisan, a tko je prikriveni igrač Kolinde Grabar-Kitarović i Plenkovićeva HDZ-a. Mi smo prva politička opcija koja je podržala
Škoru, naravno programski, baš zbog toga što on je suverenist, što on podržava sve ono što, za što se i mi borimo politički. Tako da o tome zapravo više nema dileme. A što se tiče ovog okupljanja, svatko onaj naravno ko se okuplja u ovom našem dijelu političkog spektra, logično jača i Škorinu poziciju. Tako da, da sam siguran da će i ovo stvaranje kluba i ovo okrupnjivanje u ovom dijelu političkog spektra doprinijeti i pobjedi Miroslava Škore. O predsjedničkim izborima govorit ćemo u drugom dijelu emisije. Na početku, doktore Hasanbegoviću, dosta vas prozivaju svih ovih mjeseci sa svih strana. Počašćen sam što prozivaju i mene u istom paketu. Žao mi je zaista što nije bilo i više pameti prije od nekih ljudi, pa ne bi došlo do svega ovoga možda danas. Ali vidim da vi nastavljate svoj politički put i to vrlo snažno u jednom konkretnom smjeru i sa formiranjem tog saborskog kluba i postojanjem skupštinskog kluba u Zagrebu zapravo dajete onaj dodatni pečat toj snazi i desnice u Hrvatskoj, uvjetno rečeno desnice, tih nacionalnih suverenističkih slobodarskih snaga. Dakle, upravo na današnji dan ili jučerašnje je proteklo 2 mjeseca od nemilih događaja u stranci Neovisni za Hrvatsku, posljedica kojih je i ovaj razvitak koji je upisan u uvodnom dijelu. Dakle, svi koji pozorno prate hrvatski javni i politički život primijetili su da sam kroz ova 2 mjeseca izbjegavao bilo kakvo javno nabacivanje blatom. Dakle, izbjegavao sam polemizirati s internetskom HDZ-ovom, para-HDZ-ovom i ostalom septičkom jamom, čuvajući dostojanstvo svih uključenih u ove događaje i gospođe Esih, a u prvom redu naših članova, dosadašnjih i pristaša koji su u svakom slučaju nema nikakve sumnje razočarani događajima koji su uslijedili. Dakle, u općenitu u životu, ali i u politici, držim se latinske krilatice de mortuis nihil nisi bene. Dakle, da parafraziram, o umrlima, mrtvima, bivšim suprugama, supružnicima, političkim suradnicima, sve najbolje. No ovdje moram učiniti jednu iznimku. Od mene to očekuje hrvatska javnost, očekuju i naše politički pristaše, a posebice jer smo u proteklih 10 dana svjedočili intervjuima javnim nastupima dosadašnje predsjednice stranke, intervjuima koji naravno nije ona napisala, ona ih je samo potpisala. Tko je pisao? Sastavili su ih stanoviti eksponenti određenih medijsko-poslovnih krugova interesa koji su potpuno legitimni, ali kojima je uvijek bilo jasno da se ti interesi ne mogu ostvarivati preko moje političke baštine i da u politici kao i u životu nisam niti ću ikada biti bilo čiji korisni idiot, a posebno korisni idiot unutar HDZ-ovih frakcijskih borbi za prijestolje koje me savršeno ne zanimaju. Ti intervjui koji su napisali, ti elementi su zapravo vrijedni jer su pokazali da u pozadini ovih nemilih događaja u stranci nije bila samo nedoraslost, sujeta, infantilnost, dakle nesposobnost uopće
shvaćanja koja je svrha političke stranke, koja je svrha politike. Dakle, stranka i politika ozbiljna djelatnost, ona ne može biti obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo, već da tu i postoje određena načelna politička razmimoilaženja. Dakle, krenimo ab ovo. Početak koincidira sa rezultatima izbora za Evropski parlament. Stranka je na njima doživjela neuspjeh, jer je jedino mjerilo za prosuđivanje uspjeha i neuspjeha mandat. Dobro, gospođa Esih je govorila da ste vi pobijedili, dakle, na tim izborima. Odnosno da je stranka pobijedila. Ona, dakle, ja sam rekao što je jedino mjerilo rezultata. To je koincidiralo i sa statutarno propisanom obvezom da se ide na sabor stranke. Iz pobjede i iz poraza politički pametna osoba treba izvući pouke. Dakle, na saboru stranke trebalo se analizirati dosadašnje djelovanje. Sabor je trebao biti izborni, stranku je trebalo osnažiti, dati joj novi zamah i sabornicima u demokratskom ozračju dati prigodu da biraju kojim smjerom stranka treba ići. Preduvjet za takav razvitak je činjenica da se za svaku dužnost treba birati između više kandidata, iz meni nepoznatih razloga. Ono što bi trebalo biti samo razumljivo, da se za sve dužnosti ističe više kandidatura, to je gospođa predsjednica doživjela kao udar na svoj položaj i mimo vlastite odluke. I ovo je, mi imamo jednu situaciju koja je nezabilježena u hrvatskoj stranačkoj povijesti, da je protustatutarno pogažena vlastita odluka nakon što je predsjedništvo stranke, uključujući i predsjednicu, jednoglasno, jednodušno sazvala sabor u Zagrebu. Iz meni nepoznatih razloga došlo je do samoubilačkog poteza, a to je protustatutarno sazivanje para sabora u Zadru. Dakle, na taj sabor ne da nisu pozvani predstavnici najbrojnije zagrebačke stranačke organizacije, već nisu pozvani ni svi stranački predsjednici. Vi niste pozvani. Dakle, time je stranka izručena ministarstvu uprave, izazvan bespovratni raskol, dakle, pokušaj je puč i je doveo do toga da su stranku preuzeli elementi nasuprot onima koji su je utemeljili, koji su dali ime, dali joj politički, ideološki, programski i doktrinarni sadržaj. Ovo što sada pričam javnosti je jasno rečeno prije 2 mjeseca u Proglasu, koji su potpisale većina članova predsjedništva i utemeljitelja stranke, u kojoj su iznijeli jasne argumente i objašnjenja zašto je do toga došlo. No, nažalost, to tada nije odjeknulo. Htjelo se svesti stvar na stanovite sujete pojedinačne. Ovdje nije bilo riječ o nikakvim sujetama. Došlo je jednostavno do sukoba između načelnog pogleda na potreban stranački smjer u budućnosti s jedne strane i s druge strane ničega. Dakle, u tome je Proglasu mi smo jasno rekli da o našoj političkoj sudbini neće odlučivati Plenkovićevo ministarstvo uprave, već isključivo Bog i Hrvati. To nije prazna floskula i to je bio razlog, i to sada odgovaram piscima intervjua, da okupljeni na jedinom zakonitom stranačkom saboru u Zagrebu nisu održali taj sabor, već su dali političku izjavu upravo kako bi izbjegli arbitriranje ministarstva uprave. Sada, a što je u krajnjoj liniji relevantno, u sljedećim tjednima ministarstvo uprave će po dužnosti službenoj, dakle, ne na nečiju inicijativu, već po zakonu o političkim strankama, morati dati
pravorijek o bezakonju na takozvanom saboru u Zadru. To je sada potpuno nebitno. Gospodine Hasanbegoviću, je li zapravo na neki način, ja bih htio da prokomentirate kuloare, a kuloari ozbiljno sumnjaju da su na vas udarili poltroni, plaćenici Vinkovačkog, Zadarskog i Splitskog HDZ-a. Ljudi koji su okružili gospođu Esih su zapravo ljudi koje je HDZ ili izravno zaposlio ili ih neizravno plaćao. Ja neću o dobro, je li to točno? Ali reći ću sljedeće. Dakle, željelo se dovest do takve situacije da u mom političkom kapitalu i političkom intelektualnom kapitalu i baštini utemeljitelja stranke odlučuju ljudi koji su ovdje slučajno zalutali, koji su stari klijenti lokalnih HDZ-ova ili ono što je posebno bizarno u jednom trenutku je meni treba izreći političku presudu čovjek i ljudi koji su do prije mjesec i po dana bili članovi stranke i sljedbenici notornoga Kreše Beljaka. Dakle, taj scenarij nije uspio, dakle, živimo u ozbiljni. Znači, ipak je točno da su vam ljudi Kreše Beljka, ljudi Tome Čuljka i Božidara Kalmete preuzeli stranku. Dakle, stranka u onom, dakle, ne može se nešto preuzeti od onih koji su to stvorili. Dakle, u ovom trenutku, i to je ključna poruka članovima i pristašama da ne klone duhom, stranka Neovisni za Hrvatsku u onom obliku kakva je utemeljena, više ne postoji. Politička ideja, politička platforma i sve one vrijednosti kojima sam cijeli život svjedočio i dalje egzistiraju. Dakle, nismo bacili koplje u trnje. U sljedećim tjednima oblikovat će se nova, stara politička platforma s jasnim političkim ciljevima, usredotočena isključivo na ono što nas čeka, a to su ključni povijesni parlamentarni izbori koji će zapravo biti i epilog našeg dosadašnjeg političkog djelovanja. Znači li to da zapravo to što ćete dalje raditi ima itekako veze sa ovim klubom koji ste oformili? Naravno. Dakle, birači su općenito poslali jasnu poruku što žele. Dakle, za politiku je potrebna intelektualna, politička, emocionalna i svaka druga doraslost. Treba lučiti bitno od nebitnoga, jasno prepoznati ono što se zove kairos ili trenutak i u tom smislu djelovati. Dakle, izborni sustav, logika političkog djelovanja kaže na sljedećim parlamentarnim izborima potrebno je stvoriti široki predizborni savez koji treba biti jasna alternativa ovom propalom političkom sustavu koji treba biti barjak promjena i bez kojeg neće biti nove hrvatske vlade. Dakle, vrlo je jednostavno. Ili će se stvoriti nova hrvatska vlada u kojem će nacionalni, suverenistički, nacionalistički, slobodarski elementi imati presudnu ulogu ili će se začarani krug zatvoriti i ono što general Glasnović voli reći, lijevo i desno krilo UDBA i Duboke države skinuti krinke, prestati zlostavljati hrvatski narod i stopit se u jednu vladu, ono što se zove takozvana velika koalicija, a što imamo zadnje dvije ili tri godine s ovom Plenkovićevom protunarodnom trgovačkom hrvatsko-srpskom koalicijom, zapravo malom velikom koalicijom ili velikom koalicijom prije velike koalicije. No, s obzirom da živimo u demokratskom društvu i da sam siguran da se više ne može
manipulirati s hrvatskim narodom. Na sreću, o tome će odlučivati Hrvati na izborima, a uvod u te izbore, izbori prije izbora, i zbog toga oni prelaze okvire, uopće značenje predsjedničkih izbora, pa i samih kandidata su predsjednički izbori. Na to ćemo ići. Nakon što vidimo izjavu danas iz Vukovara gospodina Marijana Pavličeka, predsjednik Hrvatske konzervativne stranke i član platforme Hrvatskih suverenista, također podržava okrupljavanje suverenističkih snaga u Hrvatskom saboru, formiranje novog kluba. Pogledajmo sada izjavu gospodina Pavličeka. U Hrvatskom saboru formiran je klub Hrvatskih suverenista i nezavisnih zastupnika Glasnovića i Hasanbegovića. Kako vi kao predsjednik Hrvatske konzervativne stranke i član platforme Hrvatskih suverenista gledate na to? Zato sam zadovoljan i ponosan evo što smo uspjeli oformiti ovaj klub. To je samo znak da se desni politički spektar u Hrvatskoj objedinjuje, da nitkome nije stalo do osobnog interesa, da su svi sklonili svoja ega i u biti Hrvatski suverenisti kao politička platforma su i u zadnjoj kampanje za europarlamentarne izbore otvoreno u više navrata pozivali sve istaknute pojedince svjetonazorski bliske stranke da nam se pridruže, što se evo ovim klubom i dogodilo. I ja vjerujem da će upravo ovaj klub sutra izrasti u još jači savez suverenista i njima sličnih stranaka pod tom jednom platformom koja će, ja vjerujem, evo zajedno izaći na sljedeće parlamentarne izbore i pokazati da desni politički spektar živi u Hrvatskoj, da su Hrvatskoj potrebne izuzetno velike promjene, ne lažni demokršćani, nego istinski ljudi koji će istinski štititi interes hrvatskog naroda i koji sigurno mogu osvojiti 20 mandata u Hrvatskom saboru. Ovo je ohrabrujuće. Zapravo postoji taj bazen od 300.000 glasova koji se nikako ne pretvaraju u mandate, a sada bi se to ipak na parlamentarnim izborima moglo dogoditi. To iščitavamo iz vaših riječi, iz izjave gospodina Pavličeka. A da budem malo sad opušteniji, ali gospodin Hasanbegović, znate kaj mene najviše muči? A di bu sad naša Bruna sjedila? Ona, vi se imate skupštinski klub, to su tri doktora znanosti, vi, doktor Jonjić, doktorica Lederer, u saboru general Glasnović, vi i Hrvoje Zekanović. Di bu ona sjedila? Meni nije jasno. Magareće klupi. Ja ne bih ulazio, ne bih se naslađivao. Meni je iskreno žao. Ja se ne naslađam, a meni je isto žao. Da. Do ove situacije, ali mi smo svi odgovorni i odrasli ljudi i svatko od nas snosio i snosit će odgovornost za svoje postupke. Ja sam svoju, ako hoćete, i lojalnost dokazivao proteklih mjeseci. Dakle, temeljem kućnog odgoja i etičkih načela izbjegavao sam bilo kakvo javno prepucavanje. Dakle, iako sam bio suočen u tim intervjuima koji su potpisani, koji su pisali stanoviti paževi i trbuho zborci, suočen sa, možemo ih i tako nazvati, sa notornim lažima u kojima se je doveden u pitanje ne samo moj politički integritet, što bi i mogao prihvatiti, već ljudski i moralni. Ali ti napisani intervjui su zapravo bili dragocjeni, jer oni daju dodatnu zapravo ovu političku dimenziju pozadini događaja. I na to ćemo sad. Oni vrlo jasno svakom pametnom, ne samo političkom analitičaru, već će se to vidjeti u sljedećim tjednima i mjesecima, vezano uz predsjedničku kampanju, daje uvid u pravu pozadinu svih ovih događaja. Znači, ovdje zaista, ovo je emisija gdje se ne ide ispod pojasa. Ja sam i rekao jednom čovjeku, pričao je stanovitoj gospođi, pa je rekao, otišla je u veksl, to je najveći problem, to je neki zagrebački stari izraz, prvi put sam čuo za njega. Ja sam rekao, ne tako, nego moramo lijepo politički da sve bude na nivou. Gospodine Hasanbegoviću, vaša dojučerašnja predsjednica, Bruna Esih,
stječe se dojam na ovim izborima podržava Kolindu Grabar-Kitarović i zapravo ponavlja tu mantru paraobavještajnog podzemlja HDZ-a, Plenkovićevog, tko je protiv Kolinde, taj je za Milanovića. I ne samo Plenkovićevog. Dobro. To je jedan, to je jedna trans HDZ-ova, neka vrsta moralne ucjene kojom se već više od dva desetljeća vara hrvatski narod s argumentacijom da bez obzira na narav te politike i prevare iz izbornog ciklusa u izborni ciklus, sjećamo se gospodina Sanadera, gospođe Kosor, gospodina sada Plenkovića, vara hrvatske birače, gazi autentičnu biračku volju i zapravo šalje Hrvatima poruku, vi ste malodobni, vi ste politički idioti i bez obzira što i vi i mi znamo da su naše politike propale, glasujte za nas i dalje kao ovce samo iz jednog razloga, jer ako ne glasujete za Lovru Kuščevića, Andreja Plenkovića, etc., etc., doći će na vlast, doći će na vlast SDP. I sada zapravo imamo jedan paradoks. I tu bi krenuo vezano uz nešto što nije jednostavno, ali to se ne može izbjeći. Dakle, reći nešto o mome odnosu prema gospođi Grabar-Kitarović. Vi ste nju, doktore Hasanbegović, podržavali, pa i ja sam je podržavao. Međutim, nikada niste javno rekli i sjeća se vam da izbjegavate javno reći što mislite o njoj? Koliko je ona odgovorna za postojanje ove vlade koju vodi magistar pravnih znanosti sa dugogodišnjim diplomatskim iskustvom? Pupovac i ostalo. Ja sam, to ste dobro primijetili, ja sam i u ovoj emisiji općenito u javnosti izbjegavao tijekom cijeloga mandata na neki način biti kritičaren gospođe Grabar-Kitarović. Na neki način sam i osobno, kao i mnogi drugi, pridonosio i sudjelovao u njezinoj kampanji. Kada ste i vi ovdje počeli sustavno iznositi kritiku, istina, i to su ljudi primijetili, ja sam izbjegavao iz različitih razloga, posebice jer sam smatrao i smatram da je položaj predsjednika Republike treba biti iznad unutar stranačkih sučeljavanja, ali kada dođe trenutak, potrebno je izreći i bilancu predsjedničkog djelovanja. Sada je došao taj trenutak. Pa izvolite. Potpuno je jasno da je bilanca toga djelovanja, toga predsjedničkog mandata, ako mogu pitijski i krajnje dobronamjerno reći, mršava, krhka, i ono što je najvažnije, nedostatna. I u sadržajnom smislu, dakle, ključno dostignuće će ostati činjenica i najveće postignuće da je putem pobjede gospođe Grabar-Kitarović s vlasti otišla notorna elementarna nepogoda, gospodin Ivo Josipović. No, to postignuće ne može i ne smije biti dovoljno. Dakle, 5 godina je puno. Osoba s ozbiljnim državničkim nagnućem za 5 godina može izgraditi vlastiti politički položaj koji u nijednom trenutku ne smije i ne treba i ne bi trebao i neće ovisiti o bilo kojoj političkoj stranci. No, nažalost, ja imam sada moralno pravo konstatirati da iza toga nema ništa. Stavit ćemo po strani tu jednu vulgarnu estradizaciju koja sama po sebi ne mora biti nužno loša. Ona se možda kosi s mojim starinskim pogledom na državništvo ili s mojim stanovitim estetskim
nazorima, ali ako to maknemo sa... Kaj vam se ne sviđaju haljine Aleksandre Dojčinović? Dakle, pa, gospođa Dojčinović zna imati i dobri haljine, ali mislim da je to pitanje haljina je vezano uz starlete, pjevačice, pjevače, glumce i slično. Fokus državništva nije... Naravno, na haljinama. To sam vas pitao, gospođa ode u Ameriku, obuče i vijest je da je imala crnu haljinu Aleksandre Dojčinović. Vijest je da je tamo pokušala boksati sa Miočićem. Zapravo, ni riječi o tome da u 5 sati trajanja ovog kongresa američko-hrvatskih profesionalaca, ona nije došla tamo s njima pričati. Njima je bilo važnije da boks... Ja uistinu ne znam, nikada nisam sudjelovao... Sad se bori za opstanak kugle zemaljske. Nužno se nije me se ni pitalo, pa čak i onim stvarima kojima sam mogao dati koristan savjet, ali ja ću načelno reći. Sada je vrijeme da se i to kaže. Dakle, nacionalni državni identitet, hrvatska politika i hrvatsko državništvo je od kraja 90-ih, od 2000-te gurnuto u estradne, športske i ostale okvire. I mi smo imali paradoks, dakle, da nadomjestak za nepostojanje ozbiljnoga državništva, za sustavnu denacionalizaciju, urušavanje koncepta Hrvatske kao nacionalne države, trebaju biti športski uspjesi, nogometni uspjesi, različiti estradni fenomeni. No, to je potpuno pogrešno i mogu reći, dakle, Mađarska država, mađarski narod nemaju uspjehe, primjerice, u nogometu, ali imaju ozbiljnu nacionalnu državu i ozbiljno nacionalno državništvo. Dakle, konačno treba stvari vratiti u fokus, prestati se baviti se efemerijama i nebitnim stvarima i vratiti ono što bi Karl Schmidt rekao, pojam političkoga u temelje hrvatske politike. Dakle, je li Plenković, vi zapravo često govorite da je Plenković ubio politiku u Hrvatskoj? Dakle, Plenković, mi imamo s jedne strane sinergiju dva propala koncepta. Imamo estradni koncept, gospodin Plenković nije estradna figura, u tom smislu to mu je jedna vrsta vrline. Gospodin Plenković je birokratsko-činovnička figura. I mi danas nemamo autentičnu politiku, imamo estradu i činovništvo i birokraciju. Gdje je tu gospođa Kolinda? Dajte mi recite, kako vi nju doživljavate? Gdje ona spada? Dakle, i njezini medijski apologeti, ljudi koji je javno sada podupiru u onom što se zove takozvano desno ili nekako nacionalno javno mnijenje, i to je također jedna vrsta paradoksa, zapravo uopće ne ističu bilo koje njezino postignuće. Već jedini argument za kojim posežu, a za kojim su i posegnuli trbuhozborci gospođe Esih i pisci intervjua, jest da ona treba pobijediti, jer ako ne pobijedi, na vlast će doći Zoran Milanović. Dakle, to je podcjenjivanje pameti hrvatskoga naroda. S tim se možda moglo baratati prije 10 ili 15 godina, ali s time se više ne može baratati. Jedan moj dobar prijatelj, politički analitičar, je danas izašao s jednom potpuno besmislenom krilaticom koja je neka vrsta i šamara svima nama u hrvatskom javnom i političkom životu, da mi 2019. da je ključna predizborna parola, treba biti u tom biračkom tijelu, može bilo tko i neka bilo tko bude predsjednik, samo da ne dođe Zoran Milanović. Dakle, s time treba prekinuti, zato postoji i demokracija, zato postoji dvokružni
izborni sustav i birače treba prestati moralno ucijenjivati, da je glas za bilo koju političku opciju izvan HDZ-a glas za SDP. To je stara Sanaderova dosjetka kojom je difamirao u jednom trenutku, minirao tadanju Hrvatsku stranku prava, koja je bez obzira na različita ograničenja ipak bilo okupljalište i zametak onoga što nam treba, a to je nacionalni politički blok izvan ovog oligopola i duopola HDZ-SDP. Dobro. U stvarnosti je potpuno obrnuto, glas za HDZ i u ovom trenutku glas na predsjedničkim izborima za gospođu Grabar-Kitarović je glas za Plenkovićev HDZ. Dakle, i za Pupovca. Ključna činjenica koja određuje naš odnos... Čekajte da mi ponovimo, ili ljudi stariji gledaju emisiju. Znači, vi tvrdite da je glas za Kolindu zapravo glas za Plenkovića. Dakle, gospođa Grabar-Kitarović je svojom voljom, iz meni nepoznatih razloga, a upravo da bi se zapravo nadomjestila ta sadržajna praznina ocvalom i krhom HDZ-ovom stranačkom mašinerijom, koja zapravo, kao što su pokazali i evropski izbori, više ne postoji u tom mitskom obliku, već je nagrizaju različiti crni labudovi. Dakle, gospođa Grabar-Kitarović je pristala, po mom mišljenju, to je ključna strateška pogreška, a to je da na izbore izađe kao kandidat Plenkovićeve Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, ona u ovom trenutku, htjela ili ne htjela to na svojim leđima, nosi hipoteku Plenkovićeva političkog djelovanja, svih nedosljednosti i ključne prevare autentične izborne političke volje, a to je Plenkovićeva instant trgovačka hrvatsko-srpska koalicija, vladavina Plenković, Zauha, Vrdoljak, Milan Bandić, etc. Pupovca ste zaboravili. Dakle, zašto Nevoljko spominjete Pupovca? Pupovca Nevoljko spominjem iz razloga jer zapravo ključ problema nije Milorad Pupovac. Bili su i ostali problem oni koji su doveli gospodina Pupovca u položaj da cijela hrvatska politička elita napose HDZ-ove vlade, uz iznimku samo jedne one u kojoj sam imao čast obnašati dužnost ministra kulture. Dakle, cijela ta hrvatska politička elita je pretvorena u korisne idiote gospodina Milorada Pupovca. Dakle, mi svi upadamo u zamku njegovih ciljanih medijsko-političkih verbalnih ispada koji su u uskoj vezi sa beogradskim zapravo državno obavještenim krugovima i koncepcijama o čemu smo svjedočili i proteklih tjedana vezano uz njegove izjave, različite povijesne usporedbe i slično. No, što je korisno bilo u tim verbalnim nadmetanjem i reakcijama na te ispade, da je odnos Plenkovićeva HDZ-a prema Miloradu Pupovcu, temeljima toga odnosa je ona ključna misao koju je izrekao gospodin Pupovac kada se oblikovala Plenkovićeva vlada, a da se takvi, citiram gospodina Pupovca, takvi kao Andrej Plenkovice plaćaju suhim zlatom. I u tom smislu ja mu potpuno vjerujem i znam da čovjek zna što govori. A gdje u toj priči Kolinda Grabar-Kitarović, opet ću vas pitati? Dakle, ona je pristajanjem da na izbore ide pod suknjom, političkom suknjom Plenkovićeva HDZ-a, prihvatila i nositi hipoteku takve politike. U krajnjoj liniji... Je li to priprema za veliku koaliciju? Navijaju li oni doktore Hasanbegoviću za Kolindu? Jel će sutra ona biti jamac zapravo velike koalicije SDP-a i HDZ-a?
Dakle, mi imamo predsjednički položaj određen ustavnim ovlastima. U krajnjoj liniji gospođa Grabar-Kitarović je dala mandat svim dosadašnjim vladama. Dakle, i ona i gospodin Milanović nastupaju kao kandidati sustava, točnije reći, sistema. Dakle, onog sistema koji već desetljećima, a posebice u zadnjim godinama, želi suzbiti, onemogućiti iskazivanje autentične narodne volje. Dakle, to... Oni su čuvari statusa quo. Oni su čuvari statusa quo i to su pokazali svojim odnosom prema različitim referendumskim inicijativama. Dakle, oko gospodina Škore su se instinktivno okupili sami po sebi birači političke opcije kojoj pripadam. On je u svojim prvim nastupima jasno dao do znanja da traži korjenitu promjenu političkog sustava. Naravno, zlonamjerni kritičari su isticali da ne mogu, dakle sam predsjednik po sebi ne može mijenjati politički sustav, ali može inicirati i može biti ono što je najvažnije, to je bit ovih predsjedničkih izbora, katalizator biračkoga raspoloženja i okupljanja one političke volje i onih 300.000 glasova koji će i više na budućim parlamentarnim izborima biti ona poluga putem koje će se u Hrvatskom saboru mijenjati politički sustav. Nama treba nova, dakle ne verbalno nadmetanje sa Miloradom Pupovcem, traženje isprika. Kada su me pitali treba li se ispričati, ja sam rekao ne, živimo u slobodnoj zemlji, ima pravo reći što god hoće, ima pravo misliti što god hoće, a moja je zadaća u hrvatskoj politici pridonositi takvoj političkoj konstelaciji u kojoj on jednostavno, apsolutno i svi takvi neće odlučivati ni o čemu. Dobro, idemo sad, dragi gledatelji, brzo na reklame. Nakon toga ćemo pitati doktora Hasanbegovića koga podupire na predsjedničkim izborima, iako mislim da vam već i sad jasno. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy. Masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena te upalnih procesa. Saveznik za zdravlje vaše kože. CBD kapi je regenerirajuća mast od konoplje koji djeluju na razna kožna oboljenja kao što su psorijaza, dermatitis, svrbež, gljivična oboljenja. Herbal Therapy. Samo u ljekarnama. Najnovija kazališna predstava po tekstovima Tihomira Dujmovića. Mali noćni razgovori ljevice i desnice. Žestok i otvoren razgovor koji kreće od 10. travnja 1941. a završava spektakularnim povratkom Vatrenih u Hrvatsku. Redatelj Želimir Mesarić, dramaturginja Mira Muhoberac. Igraju Vinko Kraljević, Tomislav Martić, Lucija Dujmović i Petra Tunjić. Premijera u Centru za kulturu Trešnjevka 26. rujna uz ekskluzivni nastup Zaprešić Boysa. Ulaznice možete nabaviti na blagajni Centra za kulturu Trešnjevka i na stranici ulaznice.hr. Mali noćni razgovori ljevice i desnice. Najnovija kazališna predstava Tihomira Dujmovića. Eto nas natrag u studiju Bujice. Gost je dr. Zlatko Hasanbegović, predsjednik novooformljenog saborskog kluba Hrvatskih suverenista i nezavisnih zastupnika Glasnovića i Hasanbegovića. Gospodine Hasanbegoviću, shvatili smo, niste za Milanovića, oslobodi Bože, niste ni za Kolindu, iako ste to bili prije 5 godina. Za koga ste sad? Dakle, naši i moji birači sami po sebi spontano
podupiru kandidaturu gospodina Škore. I dakle, svaka rasprava o tome je na neki način nepotrebna i to je jasno. Dakle, oko gospodina Škore kao predsjedničkog kandidata okupilo se ono biračko tijelo koje će imati ključnu ulogu na parlamentarnim izborima i pokrenuti onaj proces dalekosežnih promjena i promjena političkog sustava koji je preduvjet da bi se i ova volja, dakle vidjeli smo ovu reklamu gospodina Dujmovića, ja sam ove kazališne predstave, ja sam i bio promotor ove knjige koja je predložak za ovu kazališnu predstavu koja govori o tom sukobu takozvane ljevice, desnice, dihotomija zapravo u hrvatskoj političkoj povijesti u 19. 20. stoljeću nikada nije bila podjela na ljevicu i desnicu, već podjela na Hrvate, političke Hrvate, hrvatske nacionaliste i Jugoslavene različitih provenijencije. Zapravo taj ključ lijevo-desno je potpuno promašen. Ali ono što je zanimljivo, u toj predstavi se završna scena je okupljanje te mase, koja nije bila nogometna navijačka masa, već hrvatska nacionalna masa na dočeku hrvatske nogometne reprezentacije. E, upravo ta okupljena masa, dakle zadaća je nas, hrvatskih političara, to raspoloženje prenijeti iz općenitoga nekakvog ozračja, iz područja margine ili nekakvog proslavljanja športskih uspjeha, već ga pretočiti u političku zbilju. I u tom smislu treba i u tom smislu gledam i u tom smislu poručujem i biračima da iz te vizure gledaju i važnost ovih predsjedničkih izbora. Eto, birače se ne može prevariti. Znate što, dragi gledatelji, gledate ankete razno razne na raznim televizijama. Najbolja anketa je kad netko od kandidata dođe među narod. A sudeći prema onome što se događa na terenu, unatoč zabranama koncerata i nekim drugim miniranjima, dr. Miroslav Školo, vjerujte vi bujici, barem vi koji gledate, a znam da vjerujete, već sad ima više od 30% i sigurno vodi i ispred Kolinde i ispred Milanovića. Nemojte se zamarati anketama, ni anketarima koji su proglašavali svojedobno Gabrielu Žalac najpopularnijom ministricom, a sad nekakvog Olega Butkovića. Nemojmo biti smiješni, a pogledajmo kako narod dočekuje Miroslava Škoru. Pogledajte kako su ga danas u Vukovaru dočekali i branitelji i stradalnici, uglavnom doktor i Vukovarci. Pogledajte. Ja bih želio pozdraviti svog dragog prijatelja koji se odazvao pozivu da dođe ovdje, a to je kandidat za predsjednika Republike, gospodin Miroslav Škoro. Nije ovo jedino, ovo je bilo 3-4 pljeska su bila ovakva i vi ste i kao ministar i nakon toga dobivali isto slične ovacije. Ne može se narod prevariti. Ne može se narod prevariti, makar se hrvatski narod vara. No, pomalo sazrijevaju okolnosti, dolazi do dramatičnih i društvenih, ako hoćete, i demografskih promjena. Ovi izbori za Europski parlament su pokazali da dolazi do bespovratnog, ne samo otuđenja dijela HDZ-ovih birača, već do jasno konsolidiranja onog biračkog bazena koje egzistira od prvog dana, od kad je uspostavljena moderna hrvatska država, ali koji nikada zbog različitih političko obavještajnih spletki nije mogao iznjedriti svoje autentične predstavnike. Sada je konačno došlo vrijeme da se taj proces
privodi kraju. Naravno, bit će puno izlijetanja, bit će različitih iskušenja, no ono što je ključno, birači ne smiju više nasjedati na stare floskule da će iskaz njihove autentične volje dovesti na vlast gospodina Milanovića. Znate što kažu? I prije i poslije gospodina Milanovića, Josipovića i ostale, uključujući onaj razvitak 2000. godine, je bio posljedica djelovanja i političkih prevara. Oni koji sebe lažno već više od 20 godina, tretirajući Hrvate kao ovce i stoku sitnoga zuba, one koji sebi predstavljaju kao jedinu branu od dolaska takozvane ljevice na vlast, iako svako malo bolje upućen zna da nema nikakve razlike u djelovanju ključnih resora od Ministarstva kulture do primjerice Ministarstva obrazovanja znanosti, dakle nema nikakvih razloga je li vlada pod zastavom HDZ-a ili pod zastavom jasno. SDP. Osim toga, ali, a drugo pitanje o kojem bi mogli isto tako razgovarati, pa jasno je da s obzirom na trenutačno raspoloženje u Hrvatskoj i te neke mobilizacijske faktore, zapravo upravo dr. Škoro može jedini u drugom krugu dobiti Zorana Milanovića. O tome se i radi. Kada bi mi pristali na ove njihove floskule, uzmite drugi krug Milanović-Kolinda, neće više biti mobilizacijskog faktora, zato je mnoge ona razočarala. A dr. Škoro bi pomeo Milanovića. Dakle, naravno, sve to je zapravo jasno. Da. Ali ono ključno, mi živimo u demokraciji. Predsjednika će izabrati hrvatski narod. I onaj koga izabere, taj će biti predsjednik i nema nikakvog razloga da se 2019. godine Hrvati tretiraju kao idioti i da ih se straši sa čudovištima, a zapravo upravo oni koji ih straše su eksponenti tih istih čudovišta koje se straše Hrvati kao mala djeca. Idemo sad vidjeti još jedno pitanje koje je postavila naša novinarka dr. Škori u Vukovaru, u Hrvatskom domu. Zapravo novinarka jedne druge kuće ga je prvo pitala oko prosvjeda u Vukovaru koji Škoro podupire, bez obzira na to hoće li biti ili neće biti prosvjeda. A s druge strane, odbrusio je i Aleksandru Vučiću koji ga je napao prošli tjedan, što ste mogli vidjeti u Bujici, a što su druge televizije prešutile. Ja podržavam sve što Vukovarci žele. Apsolutno mislim da imaju pravo tražiti način na koji će živjeti u svome gradu i što god oni budu odlučili, ja ću biti uz. Možete li prokomentirati napad Aleksandra Vučića koji vas je prošli tjedan prozvao zato jer tražite prava za naše logoraše, ratnu odštetu i rješavanje ostalih otvorenih pitanja? A čujte, gospodin Vučić je u toj nekoj svojoj izjavi pozivao se na budućnost. Ono što ja zasigurno znam je da ljudi koji nemaju baš čistu prošlost često se pozivaju na budućnost i žele vrlo brzo u nju stići. A ja mislim da opet te nekakve budućnosti bez čiste povijesti nema. Što god gospodin Vučić govorio, kada bude spreman doći u tu budućnost, ja ću ga tamo čekati s istim mojim zahtjevima koje sam iznio prije nekoliko tjedana. Doktor Škoro ne odustaje niti od zahtjeva za ratne odštete, niti za time da se pronađu nestali, niti od toga da se zapravo logorašima isplate isto tako odštete i još mnogo, mnogo stvari. Međutim, ono što sam ja vas htio pitati, gospodine Hasanbegoviću, to je nešto strašno što se događalo, nismo još to komentirali u emisijama, imat ću i posebnu emisiju o tome. Kako je moguće da umjesto predstavnika hrvatskih gardijskih brigada koje su oslobodile hrvatski Drvar, da umjesto hrvatskih vlasti na 24. obljetnicu oslobođenja hrvatskog Drvara, zapravo dođe Aleksandar Vučić i tamo slavi još jedan srpski poraz. Dakle, to je posljedica i logična, simbolička manifestacija jedne propale politike koja ne da nije u stanju ostvariti
interese hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, već je na neki način ne samo učvrstila ratna osvajanja srpske politike u vidu tog takozvanog entiteta Republika Srpska, koji nije doveden u pitanje, već se širi i na područja federacije. Dakle, to je ono što je važno, što sam govorio u kontekstu nepostojanja državničke politike u Zagrebu, već isključivo estradne ili činovničko-birokratske, dakle, nesposobne hrvatske i bošnjačke politike pretvorile su se u Bosni i Hercegovini u korisne idiote veliko srpstva i na neki način sasvim je logično da gospodin Čović u znak zahvalnosti svome partneru Miloradu Dodiku omogući Vučićevo divljanje u Drvaru i ne samo to, ovdje javnosti nije niti poznato. Tu su se otvarali spomenici Gavrilu Principu, prijetilo i slično, no ne treba nasjedati. Gospodin Vučić je Potemkin srpske politike, srpska država je Potemkinovo selo, od njega njegovi međunarodni tutori traže ono što će učiniti, da potpiše kapitulaciju na Kosovu i onda on sada želi usmjeriti srpsko javno mnijenje u jednu vrstu srpskoga obnovljenoga nacionalnoga ludovanja na nove mete, Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru, no naravno od toga neće biti ništa. Gospodine Hasanbegoviću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Mogli bismo cijelu jednu emisiju o ovom zadnjem pitanju napraviti, ali ostao sam dužan našim Hrvatima iz Bosne i Hercegovine zapravo i tu priču oko Drvara, pa će je i biti. Zvaćemo vas ponovo. To nemojte ni sumnjati, ako Stanković zove Milanovića 7 puta, mogu ja vas bar 70. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, Festival domoljubnog filma Gordan Lederer biti će starta, dakle, biti druga sezona tog festivala, započinje u srijedu u Zagrebu. Predpremijera Sedlarova filma 3069 o samoubojstvima hrvatskih branitelja bila je danas u Vukovaru. Premijera će biti u Studentskom centru 25. u srijedu u 20 sati u Zagrebu i time se otvara Festival domoljubnog filma Gordan Lederer. Dan kasnije u Velikoj dvorani nadbiskupskog sjemeništa u Splitu u četvrtak 26.9. u 20 sati, a sutra je jedna zanimljiva izložba sjajnog karikaturista Nika Titanika. On često ismijava eto i Hasanbegovića i mene, pa neka, kakvi su to ljudi koji se ne znaju šaliti na svoj račun. Otvorenje retrospektivne izložbe karikatura Nika Titanika povodom 25 godina karijere biti će u muzeju Mimara sutra u 19 sati, pa eto, dođite tamo. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za danas, probili smo termin, kaznit će me ovi iz režije, ali gostovao je Hasanbegović i onda malo privatiziram emisiju pa probijem termin. Hvala lijepa, doviđenja.